organizirali natjecanje koje testira tjelesnu spremnost i granice izdržljivosti bazirano na... Od prvog predstavljanja 2007. na međunarodnoj smotri počasnih postrojbi u Mađarskoj radi... kada zadane ciljeve ispunimo, ostajući uvijek domovini vjerni. Pripadnika počasno zaštite bojne, pozdraviti i zahvaliti se predsjedniku Republike i vrhovnom zapovjedniku oružanih snaga gospodinu Zoranu Milanoviću, predstavnik ureda predsjednika gospodinu Orsatu Miljeniću, savjetnikom predsjedniku za branitelje generalu Marijanu Marekoviću, načelniku glavnog stožera admiralu Granju i svim ostalim civilnim i vojnim dužnosnicima ureda predsjednika i glavnog stožera. S ovim povjerenjem ukazali ste nam veliku čast kroz ove stimulativne mjere, a pripadnici postrojbe to uzvraćaju odanošću i profesionalnošću izvršavajući svoje zadaće i svoju misiju. Jer odanost je posljedica vodstva, a vodstvo je mjerilo kompetencije. Ova postrojba namijenjena je ljudima čvrstog karaktera, koji kroz život kroče s jasnom idejom što žele postići u životu. Odora koju nosimo ne predstavlja samo čast i ponos, ona je naš život, naš ponos, naša sudbina. I zato, kad izražavamo zahvalnosti, nikada ne smijemo zaboraviti da najviši oblik izraza zahvalnosti nije izgovarati riječi, već živjeti i djelovati po tim riječima. Hvala vam od srca i domovini uvijek vjerni.